Kreacija je mješavina silazne i uzlazne inteligencije, kao i različitih vrsta. U procesu involucije duh postaje materija, a u procesu evolucije materija postaje duh. Sva bića su duhovna u svojoj izvornoj supstanci. Oni se pojavljuju kao jedinice iz okeana duha, kao što se talasi dižu iz okeana. Kao duše smo izašli iz cjeline, stoga smo prirodno duhovni i povezani sa duhom. Ali kada nama dominira gusta materija, naše razmišljanje je više orijentisano na materijalno. Tako zaboravljamo duh i gubimo se u materijalnom svijetu. Mnogi ljudi čak poriču duhovno postojanje i izjavljuju da je samo materijalno stvarno. Naša svijest je sastavljena od duha i materije. Stoga, strogo govoreći, nema duhovne svijesti, jer svijest nastaje tek kada se materija i duh međusobno prožimaju. Svijest je dijete čiji je otac duh, a majka materija. Svijest označava stanje u kojem postoje dva, promatrač i objekt promatranja. U stanju duha nema posmatrača koji može posmatrati bilo šta. Ništa se ne može shvatiti ili razumjeti. Duhovno iskustvo ne pripada duhu, već svijesti. Ono što nazivamo duhovnom sviješću je svijest o duši, o sebi. Sa istinskom duhovnom sviješću znamo istinu da postoji jedan duh koji djeluje na različite načine, kroz mnoga tijela. Kada je duhovna svijest potpuna, nećemo se poistovjećivati sa svojim imenom ili polom, formom, nacijom i tako dalje, već samo sa duhom. Kao ja jesam, mi smo neodvojivi dio sve prožimajućeg duha. Tokom silaska u materiju, priroda je stvorila 9 slojeva oko duše. 5 slojeva se sastoji od materije, 3 sloja od sila ili energija, a 1 sloj je čista svijest. Duh je 10. stanje, a duhovna svijest je 9. stanje. Oko njih postoje sile duhovne trijade, božanska volja, ljubav i inteligentna aktivnost. Naš cilj je da dođemo do 9. stanja i 10. stanja i da nas ne ometaju sile oko njih. 5 nižih slojeva sadrže niže psihičke sile. 4 viša nivoa sadrže više psihičke sile. Sve psihičke sile su povezane sa prirodom, mogu se pojaviti kao nus proizvodi, ali nisu znak ostvarene duše. Ne treba misliti da je neko ko je vidovit ili ima druge moći, duhovna ili čak ostvarena duša. Sve moći su dostupne ostvarenoj duši, međutim ona ih ne koristi. Ne djeluje na psihu drugoga, već djeluje od duše do duše. Duhovni aspirant treba da se fokusira na centar, a ne na okolne krugove. Trebali bismo se stalno podsjećati na svoju povezanost sa duhom. Kroz unutrašnje usklađivanje ovu duhovnu svijest možemo održavati tokom cijeloga dana.
U našoj duhovnoj praksi ponekad smo užurbani, a ponekad potpuno odustanemo od naših praksi. Često gubimo i sebe kroz vanjske stvari. U životu se javljaju situacije koje smatramo važnijima i kada se o njima brinemo, gubimo duhovni ritam. Ako se pojavi neki drugi program, trebamo provjeriti da li nam remeti duhovni ritam. Ako nas čeka neka dužnost koja nam se čini da nas sprečava da radimo takozvani duhovni rad, onda joj trebamo pristupiti i odložiti sve druge stvari. U stvari ne postoji nešto kao neduhovni rad. Težnja ka stalnoj orijentaciji duhu je duhovna težnja. Sve meditacije služe ovoj svrsi. Međutim, duhovnost nije nešto što se praktikuje u sobi za meditaciju, pola sata ili sat, već u svim događajima svakodnevnog života. Prepreke su u našem razmišljanju, a ne u vanjskom svijetu. Prepreke su naša mišljenja, osjećaj obaveza prema drugima, naši nesporazumi, naši strahovi i tako dalje. Kada se to ukloni iz našeg razmišljanja, više nema prepreka. Biti duhovan znači biti normalan i imati obje noge na zemlji. Neki praktikuju duhovnost na neuravnotežen način i gube tlo pod nogama. Postoje mnoge nepraktične osobe koje su zbog svog pretjeranog naglaska na suptilnim područjima više na nebu nego na zemlji. Mnogi također žele napustiti posao kako bi se potpuno posvetili duhovnosti. Vjeruju da će se duhovno uzdignuti ako duhovnost pretvore u profesiju. Međutim, duhovnost nije profesija, već način života u kojem je svaki čin prožet duhovnošću. Ali danas je duhovnost često posao. Postoje svjetske konferencije o duhovnosti na kojima se svi duhovni guruji moraju okupiti na jednoj platformi. Ali zašto? Ovo nije motivirano ljubavlju prema čovječanstvu i njegovim potrebama, već duhovnom sebičnošću i težnjom za uticajem i priznanjem. U današnjem vremenu mnogi imaju vlastitu maštu o duhovnosti. Misle da svakodnevne stvari nisu duhovne i zanemaruju obaveze i porodicu. Sa svojim ludim osjećajima čak misle da su negdje na visokim kosmičkim nivoima ili ti da visoko vibriraju. Ne smijemo se udaljiti od života i živjeti kao vampiri. Mnoge duhovne vođe su također i teret drugima. Prava duhovna osoba nosi svoj teret i ne nameće ga drugima. On nije ludi sanjar, već praktičan i efikasan radnik. Oni koji su sposobni mogu lako okrenuti svoje sposobnosti iz jednog smjera u drugi. Biti praktičan i sposoban također znači ne ulaziti u diskusije o duhovnosti i brkati druge duhovnim terminima.
Svoje duhovno razumijevanje trebamo držati u pozadini i razgovarati sa drugima što jednostavnije i na njihovom jeziku. Također, u duhovnom radu nema prisile i uticaja, već samo informacija. Ne treba vam eksterni marketing, već interni rast. Sav unutrašnji rast se dešava kroz unutrašnji nagon, a ne kroz spoljašnje bombardovanje. Pravi duhovni aspirant osjeća duboku potrebu za duhom kroz dušu. Sve njegove druge životne aktivnosti su mu također važne. Vodi računa o domaćim, društvenim i profesionalnim zahtjevima, ali mu je cilj da se duhovno uzdigne. Većina aspiranata kreće samo polovično i nedovoljno koristi snagu svoje volje. Često, nakon što započne duhovnu praksu, aspirant doživi veliki nered u svome životu. Mogu se pojaviti neočekivane prepreke i izazvati sumnju i oklijevanje u njemu. Pravi duhovni aspirant je borac čije je bojno polje u njegovoj sopstvenoj ličnosti. Mora voditi mnoge unutrašnje bitke i žrtvovati svoje nepoželjne kvalitete. Duhovna praksa pripada duši i nastavlja se nizom rađanja i umiranja. Svaka inkarnacija sadrži program duše i program ličnosti. Dokle god postoji ograničenje karme, svaka smrt briše sva sjećanja. Ako su duša i duh povezani jedan s drugim, možemo prepoznati svoj izvorni identitet i smisao našega života. Na taj način postajemo most između božanskog i materijalnog svijeta i Božji glasnici na zemlji. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!